kompetentnih tijela provodi na srednjim i višim školama Istarske županije. U nekoliko navrata smo bili izvan Istre, u Bosni i tako. A isječak iz filma kojeg ste gledali nastoje kao drugi u nizu filmske radionice Lungomara je upravo u svrhu osvješćivanja te populacije za koju se predviđa da će biti najviše na udaru. Znači, ja opet govorim iz ovog segmenta, znači kontakti sa ovisnicima, veze sa ovisnicima, ulazak u svijet ovisnosti, šta nosi kao posljedicu. Evo što možete poručiti mladima kada je u pitanju ovisnost? Da ne izabiru te krive izbore. Evo recite, gospođo Mešin, kakva je danas situacija po pitanju ovisnosti u gradu i županiji? Čuli smo da je ponovno Pula zasjela na vrh po broju. Da malo kažemo o tome, mi smo 4 godine za redom po stopi liječenih ovisnika, znači koja se izračunava broj ovisnika koji su bili u nekom programu, znači recimo u centru ili u bolnici, na broj stanovnika. Mi smo na prvom mjestu po broju liječenih ovisnika na broju stanovnika. To ne znači da imamo najveći broj ovisnika. A zašto je to tako? Neki tumače ne znam kako, međutim, najvjerovatnije su ovisnici prepoznali da se njima i njihovoj obitelji nudi takva adekvatna pomoć koju oni prihvaćaju. Ne da imamo najveći broj ovisnika, nego najveći broj liječenih tijekom jedne godine. Hvala. Doktorica Mešin, Split je dugo vremena tukao glas kao broj 1 po ovisnosti, a u zadnje vrijeme nije. Ono što je bilo prije 15 godina, posljedica je sada što smo postotno najveći broj oboljelih od hepatitisa C. Ja sam samo kratko htjela dati nadu posebice ovome gospodinu što je bio preko našeg filma što smo ga pogledali. Smatra se da je terapija uspješna ako se virus izluči. Ti si izliječen i to je to, terapija uspješna. Terapija nije uspješna, virus je ostao, ali svaki tretman sa interferonski, bilo to konvencionalni ili pegilirani interferon, sigurno nešto dobro napravi za jetru. Otprilike se smatra, ne može se nikad to tvrditi, da svaka interferonska terapija zaustavi procese fibroze koji idu ka cirozi za nekih 5 godina. Znači, nije uzaludno, jer iz iskustva savjetovališta našeg trogodišnjeg ja dobro znam kako se osjećaju ljudi koji su se 48 tjedana mučili, svako drugi dan dobijali interferon uz strašne nuspojave. To je definitivno terapija koja je dosta slična kemoterapiji, ali je izdrživa i ljudi je izdržavaju po 2, 3, 4, 5 terapija ljudi izdrže. Prema tome, testirajte se, liječite se. Nažalost, kad na kraju vidite da ste non-responder, dakle da ne odgovarate, da je virus još tu, ili što je još gore, na kraju liječenja ste negativni, za 6 mjeseci dođe do relapsa bolesti, onda je, mislim, to je jedan strašan šok i to se psihički dosta teško podnese. Ponavljam, oni koji su liječeni 2 i 3 konvencionalnim interferonom imaju pravo preko HZZO-a a došlo je do relapsa bolesti, imaju pravo na novu mogućnost liječenja. Jer inače po HZZO-u pravo na liječenje ima samo takozvani nevini pacijent. Znači to je oboljeli od hepatitisa C koji nikad dotad nije bio liječen ničim interferonom, pošto ne postoji ništa drugo. Znači samo onaj ko nikad nije bio liječen ima pravo na liječenje pegiliranim interferonom. Evo, gospođo Dumančić, uskoro bi Pula trebalo dobiti savjetovalište za oboljele od hepatitisa. Što će to za njih značiti? Tijekom emisije je na ekranu bio broj telefona i ponedjeljkom od 5 do 7 popodne se može nazvati. Sva pitanja koga što zanima, kuda se može obratiti, da li bio bolestan ili ne. Evo, koliko je upita do sada bilo na broj vaše udruge na adresu? Dosta. Nismo davali ovako u javnost, ali radili smo onako sa doktoricom Koparić. Ona je slala pacijente, ja sam davala savjete i to je bilo to. Međutim, sad kad je i Savez udruga i kad su nam voljni pomoći i hoće i kad svi zajedno počnemo nešto raditi,
bit će i kvalitetniji savjeti i lakše će se uputiti kud već treba. Evo recite, gospođo Rejić, na koji će način biti obilježen Svjetski dan borbe protiv hepatitisa? 1. listopad, dakle, to je Svjetski dan svjesnosti o hepatitisu. Kako sam već rekla, ove godine se obilježava po 3. put u svijetu. U Hrvatskoj Savez oboljelih od hepatitisa u 7 gradova Hrvatske istovremeno 30. rujna izlazi na glavne trgove u vremenu od 10 do 14 sati. Tom prilikom dijelit će se promotivni leci, informativno-edukativni materijal, a u vremenu od 11:30 do 12:30 u svakom gradu bit će vodeći opinion leader, dakle stručnjak, infektolog, gastroenterolog, odnosno onaj ko se bavi tom problematikom, kako bi bio na raspolaganju i građanima i medijima za sva pitanja. Isto tako će prekosutra u Rijeci, u Uredu za zdravstvo grada Rijeke, biti preskonferencija na koju je pozvani ministar zdravstva. Pozvani su i pročelnici Ureda za zdravstvo svih ovih 7 gradova, nisam ih nabrojala, mogu sad kazati. To je Dubrovnik, Split, Zadar, Rijeka, Pula, Zagreb i Osijek. U cilju obilježavanja, već sam kazala da ćemo osobno čelnicima naše države i vlade i ministru zdravstva uručiti rezultate ankete koja će sutra biti prezentirana u Kopenhagenu na europskom nivou, ali mi ih želimo osobno upoznati da vidimo gdje je Hrvatska u Europi, u kojoj sutra nadamo se da ćemo i mi biti. Eto, još je Savez oboljelih i na infektološkom kongresu bio i tako niz akcija, ali 30. rujna, to je udruga Prometej, udruga Lungomare. Na Portarati. Evo, doktorice Mešin, hoće li se i vaš centar pridružiti obilježavanju? Sad to je bila dobra inicijativa da je ovo sve skupa krenulo, tako da ćemo se mi sigurno priključiti, tako da neće Lea više biti sama. Pretpostavljam da će suradnja biti trajna. Da, bila je i prije. Ali na ovom nivou, odnosno po ovoj liniji, mislim da će sigurno biti jača. Evo, Marija, i vaša će se udruga pridružiti. Prvi put ove godine se udruga Institut na inicijativu udruge Hepatos u suradnji sa Prometejom isto odazvala novu akciju, tako da ćemo svi zajedno iskoračiti ove godine s tim štandom i sa pozitivnim porukama i s porukama osvještavanja ljudi i mladih da je to tu, da je to prisutno, da se to može dogoditi svakom i da se testiraju. Tako je. Evo, možda kratka poruka za kraj. Da, to je poruka koja je na evropskom nivou. Testirajte se. Znači, hepatitis se može dogoditi svakome, testirajte se. Prvi korak, jer veliki broj ljudi, veliki broj osoba uopće ne zna. Zbog toga što je to inače bolest, premalo smo govorili o samim simptomima bolesti, koja desetljećima možete imati virus u sebi, a da nemate simptoma. Znači, niko ne može biti siguran da nema virus dok se ne testira. To je poruka, testirajte se. Evo, gospođo Domačić. Za kraj jedno pitanje gledateljima. Jeste li sigurni da nemate hepatitis? Evo, zahvaljujem vam na sudjelovanju u emisiji. Štovani gledatelji, toliko u večerašnjem neobaveznom smjeru. Do sljedećeg susreta, to je već sutra. Hvala i doviđenja.